Bojan Glavašević rođen je u Vukovaru 1984. godine. Po struci jezikoslovac i sociolog, Glavašević je danas saborski zastupnik iz redova lijevo-zelene političke platforme Možemo. Njegov otac, Siniša Glavašević, bio je posljednji dopisnik Hrvatskog radija Vukovar. Ubijen je u masovnom zločinu na Ovčari. U Vukovaru su ubijeni i Bojanov djed i njegova prabaka. Unatoč teškim i neprebolnim obiteljskim gubicima, Bojan Glavašević nije dopustio da ga zarobi mržnja. Danas će nam Bojan govoriti o Vukovaru, osjećanju na svog oca i o nacionalnom mitu koji za Vukovar preferira da bude mjesto smrti, a ne mjesto života. Bojan, dobar dan. Hvala dobar dan. što si nam došao u emisiju. Hvala na pozivu. Danas ćemo malo razgovarati u Vukovaru. Ti si se upravo vratio iz Vukovara. Tamo je obilježena 31. obljetnica pada grada. E, je li se ove godine obilježavanje obljetnice po nečemu razlikovalo od ranijih godina? I je li se dogodilo pri, e, u tom obilježavanju bilo šta što ti već godinama priželjkuješ? A kakav ukovar ti priželjkuješ, to ćemo objasniti našim gledateljima i gledateljicama. O tom ćemo razgovarati. Dakle, kako je bilo u Vukovaru za vikend? Pa, to je, u stvari, obilježavanje traje od, od sredine tjedna pa nekako do kraja. Tako se poklopilo od, praktički od 17. do 20. 11. Um, glavni nekako događaj je uvijek ta kolona sjećanja. Međutim, recimo 20. Na, izaslanstvo našeg saborskog kluba, kluba zeleno-ljevog bloka, E, otišli smo, mi, mi smo odabrali taj datum zato što je to godišnjica masovnog zločina na Ovčari. Tako da ona nekako, ovaj, za mene ima i jednu vrlo osobnu dimenziju. A e, naš odabir je taj datum zato što stavlja naglasak na tu ljudsku dimenziju tragedije. E, I nismo samo mi na taj dan obilježili, nego smo, nego smo također je e, Udruga nestalih na taj dan obilježava također. Um, inače mislim da se da, da obilježavanje nije bilo različito od prethodnih nekoliko godina i dalje je bilo u jednom dijelu političkih prepucavanja uh, u drugom dijelu naravno ispod te neke ono, gornje razine politike ispod tog sloja su, su uvijek normalni svakodnevni ljudi koji naprosto dođu tamo na taj dan zato što na 18. I 11. najčešće u tu kolonu sjećanja i onako na svoj način se prisjete i Vukovara i, i, i ljudi i koji je izgubio nekoga i kome je netko nestao. Nekako je to ipak taj, taj centralni događaj. Vi ste, ti si Bojane sa zeleno-lijevim blokom položio vijenac, odnosno vi ste položili vijenac za, za sve civilne žrtve vukovara ne za sve žrtve rato. vukovara da ne za, za sve za... civilne žrtve domovinskog rata Dobre. taj vijenac a e, milorad pupovac je položio e, pustio vijenac u dunav i položio vijenac na ovčari ako se ne varam međutim e, to ni ove godine nije dobro primljeno kod političkih ekstrema koji su čak prijetili da će to iduće godine zabraniti do kad će politički ekstremisti e, igrati ulogu u, u programu u kreiranju programa obilježavanja vukovara pa mislim za početak dok su na vlasti u gradu to je grad vukovar je ipak glavni organizator tog događanja iako na, na marginama glavnog programa se naravno uvijek događaju neke, neke stvari poput tog polaganja vijenca u dunav ali i, i mislim, mi moramo biti svjesni da u svakom uh, demokratskom društvu ćemo naći ekstreme u, političko, u političkom. ekosustavu. Dakle, to je normalna pojava. Ekstreme kao što je gospodin Penava? Da, kao što je gospodin dakle, Penava. Dakle, smatrate ga političkim ekstremistom. Da, smatram ga političkim ekstremistom i ne samo njega nego i neke još ljude koji se, koji se mogu naći. Naravno. Postoji... Kako je on utjecao na Vukovar u ovom periodu dok je na vlasti. Pa on je uh, ovako ne cijelo svoje vrijeme, ali zapravo otkako je, jer on je bio dugogodišnji hadezeovac i, i, i u tom periodu je zapravo bio puno bliže nekakvom, nekakvom političkom centru, recimo to tako. I onda je valjda pretpostavio ili, ili odlučio da mu je profitabilnije pomaknuti se više prema desnici, prema ekstremu. I od onda naravno uh, je njegovo djelovanje izrazito negativno. Mislim, i u HDZ-u je bilo negativno, ali sada je izrazito negativno. Konkretan primjer sa vijencem, dakle, penava je godinama, pa i dok je već, i kad je već bio na ovom, na ekstremnim ovim pozicijama, u potpunosti ignorirao uh, polaganje vijenca uh, uh, koje uh, uh, SDSS svake godine napravi. I to njima bilo potpuno nebitno. Dakle, nitko o tome nije govorio, oko toga se nije pravio problem, pravio se problem oko Čirilice u Vukovaru. E. Sad kad im je popis stanovništva izbio taj argument iz ruku, znači sad više ne može se praviti problem uh, oko ćirilice u Vukovaru, e sad se mora naći nešto drugo oko čega će se praviti problem. Pa onda nešto što godinama su ignorirali i u potpunosti im nije bilo bitno, e sad ćemo oko toga praviti problem. Ali, uh, pa onda sad, ova, meni, meni je, moram priznati, dosta smiješna ova najava. Kao, e, na godinu ćemo mi napraviti nešto da se to ne dogodi tjedan dana u politici je jako, jako dugo vrijeme, rekao bi Harold Wilson, tako da do godine tko živ mrtav što bi se narodski reklo. Ali na kraju krajeva mislim da je dosta indikativno da, da ni Penava niti drugi nije pravio problem isto ovih prethodnih godina uh, je postoji klub zeleno ljevog bloka, mi smo od prve godine uveli običaj da, uh, da položimo jedan vijenac u Dunav za sve civilne žrtve rata i esdeesesov vijenac je za sve civilne žrtve rata on ne dakle na tom vijencu ne piše za sve srbe nego za sve civilne žrtve rata dakle taj vijenac i esdeesesov i moj je i za moju prabaku koja je još nestala i za svu djecu koja su stradala u, u domovinskom ratu bez da ih hitko pita za narodnost dakle za sve nevine civilne žrtve i zapravo ako razmišljamo o tome ne bi li svatko ali baš svatko neovisno o tome koga je izgubio i na koji način, ako je to bila voljena osoba, imao pravo, ljudsko pravo, oplakati svoju voljenu osobu. Pa da je najgori zločinac na svijetu bila. Neko kome je to član obitelji, netko kome je to... Pri čemu ovo o čemu ovdje govorimo nema nikakve veze s tim. Ali ljudski je da će roditelji recimo uvijek voljeti svoje dijete neovisno o tome šta je to djete napravilo. Pa treba li taj roditelj imati pravo pustiti suzu i nekako obilježiti činjenicu da mu djeteta više nema? Čini se da se u Hrvatskoj Srbima još uvijek ne dopušta čak ni da se ispričaju, čak ni da pokažu pijetet prema žrtvama. Recimo, gospođa Anja Šimpraga iz SDSS-a je bila u Škabrnji i tamo je nekolicina mještana okrenula leđa za vrijeme polaganja vijenaca. Dakle, ovaj... Poruka, koja je poruka tog čina i je li u Hrvatskoj zapravo isprika i iskreno žaljene, je li to dobro došlo i je li to u koliziji sa nacionalnim mitom u stvaranju države? Prije svega, ja mislim da, da opet postoje dvije nekako dimenzije toga. Iako trebamo raditi, trebamo raditi na pomirenju, trebamo raditi na prevladavanju traume, ali ne možemo osuđivati ako netko to ne uspije. Na nekakvoj ljudskoj razini, meni je zamislivo da, da takvom simboličkom gestom nekome treba dati pravo da eto, ne uspije prevladati svoju traumu. Možemo žaliti što trauma nije prevladana. U konkretnom slučaju ipak mislim da je ta gesta promašena. Zato što um, ima krivu metu Anja Šimpraga je za početak podpredsjednica vlade Republike Hrvatske. Znači, okrenuli su leđa instituciji. I to je bitan moment u priči. Ajmo dalje. Anja Šimpraga je moje godište, 84. Uh, bila je dijete u vrijeme rata. Niti ona, dakle ona ne može snositi nikakvu količinu krivnje ni za što se u ratu dogodilo. Um, Anja je u ratu osim toga prošla progonstvo, izbjeglištvo, um, traume uh, bijega prema, uh, prema granici Srbije. Uh, uh, mislim, Te imale... traume se u Hrvatskoj ne priznaju. Traumatično iskustvo iz srpske traktorske kolone prema Srbiji se u Hrvatskoj ne priznaje, s tim se i smijavamo. Ja, ja se ne, bi, ne bih rekao da se u Hrvatskoj ne priznaje, mm -hmm. nego recimo u, u vladajućim, onim vladajućim strukturama koje su bila je na vlasti najveći dio vremena, tu prije svega mislim na HDZ-ove vlade se ne priznaju. Ali, dakle, uvijek su u Hrvatskoj bili oni koji su o tome otvoreno govorili, pa i u političkom prostoru. Ja sam o, o tim stvarima govorio uh, uh, dok sam bio pomoćnik ministra. Dakle, i Fred Matić dok je bio ministar. Dakle, mi smo u, u službenu politiku Republike Hrvatske otvorili vrata činjenici da postoje civilne žrtve rata, ne, dakle, neovisno o tome koje su bile narodnosti i da su ljudi mogli proći strašna ratna stradanja, eto, Mislim, neovisno o tome da li su bili Hrvati ili Srbi. Zbog tih svojih pogleda, odnosno, odnosno zbog Matićevih pogleda, u vrijeme dok je Fred Matić bio ministar, zbog tog ste imali veliki prosvjet šatoraša ispred Kako, ministarstva. Tebe su nazivali izdajnikom. Točno. Govorili su da ti nisi sin svog oca jer tvoj je otac u njihovim očima i u njihovom narativu potreban kao neko drugi kao neko a tvoj otac je ako neko slučajno to ne zna e, siniša glavašević proslavljeni dopisnik Radio vukovara da. koji je e, bio jedina veza jedno vrijeme jedina veza Vukovara sa svijetom. Dakle, potrebno je od tvog oca, mrtvog se očekuje da bude politički ekstremist. On se kao takav uklapa u narativ koji danas važi, a ako ti ne pristaneš na to, kao tim, što nisi tim gore pristao, <laughs> onda si izdajnik. I tim gore i po mene i po mog oca. Ali, ali, mislim, to je... Meni se čini da je, da je Hrvatska, da su Hrvatski ljudi vrlo svjesni um, te finte tog, tog pokušaja otimanja um, jednog mrtvog čovjeka i zloupotrebljavanja za, za nekakve jeftine političke svrhe i mislim da su šatoraši zapravo tim prosvjedom plinskim bocama i svime što su radili upravo sebi nanjeli najveću štetu a afirmirali istinu o tome tko je bio moj otac tko sam ja na kraju krajeva i da e, istina e, o domovinskom ratu nije samo ono što, je, što pripada nacionalnom mitu. Ja bih se mrvicu samo vratio na Anju Šimpragu. Mm -hmm. um, koliko god netko može imati problem s time, Hrvatska je Anjena zemlja. Ovo je njena zemlja. Ona ima jednako pravo kao i svatko drugi otići i komemorirati sve žrtve. Zašto itko misli da Anja Šimpraga manje osjeća zločin koji se dogodio na ovčari kao nešto što se dogodilo njoj i njenim ljudima, nego što može osjećati ono što je njena sudbina u ratu bila. Dakle, Hrvatska je Anjina zemlja. Ona je i naša zemlja. Ona je, mislim... Uh, za sve naše ljude. Da, to je kuća za sve naše ljude. I to je moja vizija Hrvatske. I ja zaista duboko vjerujem da koliko god se u političkom prostoru u zadnjih, ajmo reći, 20 godina, recimo negdje od tuđmanove smrti nadalje, Uh, Mi to nacionalnom stvaranju uh, jako pokušava uh, recimo um, pročistiti uh, um, na, na jedan negativan način uh, sve što se događalo, Dakle, isfiltrirati onu punu zbilju koja je, koja je pripadala tom trenutku u vremenu mislim da se veli, da se najveća većina ljudi u ovoj zemlji toga jako dobro sjeća i da zna da stvari nisu baš uh, ono što je hadezeova ova službena brošura o tome? Uh, hvala što si to primijetio. Htio sam razgovarati o toj temi, ali najprije da, da te pitam još samo ovo. Čini, ti, čini li ti se da su politički ekstremisti uh, desne provenijencije, odnosno nacionalisti, naprosto uzurpirali cijeli domovinski rat i uzeli ga kao svoj i za, ni za kog drugog u, u, u tom ratu nema mjesta. Pitam te to zbog ovog. E, tvoj otac, kako si mi sam rekao kad sam te pitao, bio je ljevičar i antifašist. Tako je. Rekao si bio je uvjereni ljevičar i antifašist. Ovdje, ovaj, kad nešto komemoriramo, kad govorimo o ratu, e, nikad se neće govoriti da su u tom ratu sudjelovali ljevičari i antifašisti i ovakvi i onakvi nego se iz ovih komemoracija odnosno iz nastojanja da se e, komemoracije iskoriste za političke probitke tekuće e, može zaključiti da je ekstremna desnica sve te datume naprosto prisvojila sebi od e, koncerta u čavoglavama do e, političkih provokacija ekstremne desnice pri obilježavanju obljetnice pada vukovar pa ja mislim da tu postoje dva elementa tri prvi je vezan za sam period u kojemu se domovinski rat događao gdje nije u prvome planu bilo da li je netko lijevo ili desno nego je u prvome planu bilo sačuvati glavu na ramenima i sačuvati ljude od toga da stradaju e a kasnije dolaze do izražaja dakle sa demokratizacijom našeg društva sa sastavljanjem političkog procesa u prvi plan, znači kada rat već prestaje, e, tu dolaze do izražaja političke razlike. I nije samo ekstremna desnica, odnosno ja bih rekao ovako, ekstremna desnica je jako dugo djelovala kroz stranke koje bi nominalno trebale biti umjereno konzervativne, tu mislim na HDZ da bude sasvim jasno. I onda kako se HDZ razvijao pa u različitim fazama, Pri, grlio k ekstremnu desnicu, a onda u nekim drugim fazama je ju izbacivao van. Uh, onda se zapravo danas imamo to da se ekstremna desnica profilirala zapravo na takav način kao pas kojega je HDZ pustio slanca koji sad ide ugristi za stražnicu opet. Um, I sad je ironija zapravo u tome da je u skoro svim HDZ-ovim vladama je jedan od glavnih partnera bio SDSS. I gdje je HDZ se našao u ulozi da zapravo mora Uh, SDSS i zapravo ne, u širem smislu zapravo srpsku zajednicu u Hrvatskoj ekskulpirati od krivnje. Jer naravno, mislim, ako ti je to partner, onda onda, onda ne može biti kriv za, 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 uh, zlo, za zla prilikom stvaranja države. Na kraju krajeva to je istina, jer to srpska zajednica u Hrvatskoj uh, je mislim imamo zakon o aboliciji Svako ko nije počinio ratni zločin je oslobođen krivnje i svatko tko je, ja mislim da svatko tko je imao problem sa životom u hrvatskoj da je otišao iz hrvatske tako da ovi ljudi danas koji tu žive mislim kojih je neusporedivo manje nego prije rata koji su jednim dijelom samod... dakle samo jednim dijelom srpska zajednica djeluje kroz uh, srpske stranke imamo jako puno uglednih pripadnika srpske zajednice u mainstream strankama dakle to je ne, ne mogu srbi više biti krivi za sve koliko god da ekstremna desnica to pokušava napraviti i najbolji primjer je ovaj zadnji znači gdje uh, uh, više čirilica ne može biti mjesto sukoba pa se onda mjesto sukoba traži na, na, nekom, na nekom drugom mjestu ne znam koliko sam uspio na pitanje odgovoriti Uspio si odgovoriti na pitanje a sad... Uh ću te ja zamoliti da se vratimo malo u Vukovaru. E, Koje je tvoje prvo sjećanje na Vukovar? Na Vukovar, I... moje prvo sjećanje? Da, da, da. Odnosno, čega se sjećaš iz vremena od prije rata? Sjećam se, svega se zapravo sjećam. Ja sam, imao si? Imao sam, kad je rat počeo, imao sam sedam godina, ali uh, imam, imam jako dugo pamćenje. Uh, I sjećam se, moj, ajmo ovako, moje najdraže uspomene su pecanje na Dunavu sa mojim djedom Petrom. A, igranje nogometa s tatom u ulici a, i a, druženje sa prijateljima koji su bili različitih običaja, različitih a, narodnosti. A, tako, u mojoj ulici se govorilo sedam jezika u kućama, mislim... to je, to, to je bilo jedno, jedno a, djetinstvo koje je bilo bogato, koje je raznolikošću... Kojih sedam jezika? Dakle, samo u mojoj kući se govorio i mađarski. A, imali smo a, Rusine, imali smo a, Slovake, imali smo Srbe, imali smo, a, imali smo Crnogorce, imali smo a, Čehe i imali smo Albance. A danas? Koliko se danas jezika govori o tvojoj ulici u Vukovaru? Dušu bih grešio kada bih a, kada bih nagađao o tome, naprosto ne znam. I dakle, njemački, zaboravio sam. Vrlo bitno. Tvoj odlazak iz Vukovara je definitivan. Ne pa, misliš u nekom trenutku života se vratiti u ne svoj mo graži, ne, ne, jer... ne mogu to uh, nagađati. Vukovar će uvijek biti moj grad, ali moj Vukovar, moj Vukovar je uh, pomalo kao nevidljivi gradovi Itala Kalvina. Dakle, on je jedan grad koji je prestao postojati Uh, uh, u ratu on će zauvijek živjeti i on će zauvijek biti moje sretno mjesto ali u njega se ne možemo više vratiti fizički jer ovaj vukovar koji je tu danas nije, je, nije istovjetan tom vukovaru tako da na kraju krajeva mene je život odnio na drugu stranu i iako je to jasno reci nam po čemu se razlikuju tvoj vukovar i ovaj danas. Jer i ovaj danas živi u miru već 30 Tako je, da. Mislim, samo što su oni različiti po mnogo toga. Dakle, um, ako hoćete, različiti su već po tome kako izgledaju, kako, kako topografija grada izgleda. Uh, zajednička stvar je Dunav, ali već Vuka ne izgleda isto kao što je izgledala u moje vrijeme. Uh, ne, ulice ne izgledaju isto. Samo moja kuća, recimo, prije rata je imala još dva reda kuća ispred. Sad nema više tih kuća. Sad je tamo nekakav parking, tamo je nekakva trgovina gdje su bile... Gdje su bile kuće? Znači, već moj najintimniji prostor u tom gradu ono, nije, ne izgleda isto kao što je izgledao prije rata. Tako da, a, da ne idemo još šire u ova pitanja zajednice i to. Naprosto, a, ima mislim da ima više vukovara i um, ja vjerujem da i ovaj vukovar može biti jako lijepo mjesto za život uh, nekome i želim da neki novi klinci u tom gradu imaju uh, djetinstva koja su barem jednako lijepa kao što je moje bilo a pritom im želim da budu mnogo mnogo dulja nego što je moje bilo imaju li ti klinci šansu za život kakav si ti imao u vukovaru dok je to grad uh, koji je označen kao mjesto posebnog pijeteta i dok se prema njemu odnosimo kao prema grobnici, dok za njega palimo svijeće kao da je umro. Ja mislim da, ja sam prije pri, pri nekoliko godina sam napisao jedan tekst u kojem govorim o nečem što nazivam sakralizacija javnog prostora. Dakle, grad je mjesto života, grad je mjesto svakodnevice, sveta mjesta, su mjesta na kojima ništa nije svakodnevno nego je sve zapravo posvećeno i očekuje se da se na takvim mjestima ljudi ponašaju na vrlo propisan način a ako sve to, ako cijeli grad pokušavamo učiniti svetim mjestom onda zapravo u gradu nema mjesta koje je za život nema mjesta na kojemu se može zapravo odvijati svakodnevica i ja mislim da je to vrlo štetno jer Uh, naravno da u Vukovaru neka mjesta moraju biti posvećena. I prije rata su neka bila posvećena uh, događajima iz drugog svjetskog rata ili od ranije. Ali zapravo grad neće moći prodisati punim plućima i tamo se neće moći odvijati svakodnevica uh, dok nastaje uh, dok vas netko za svakodnevno ponašanje može praktički optužiti za vele izdaju. Mislim, tako da... Uh, ali to nije moje, mislim, ja, ja uh, mislim da je to nešto što vukovarke i vukovarci moraju riješiti u svom gradu. Jer ja u vukovaru ne živim 30 godina i ne bi mi palo na pamet ikome govoriti što bi trebao napraviti, tko tamo živi. Ono što ja znam je što mi moji prijatelji i prijateljice govore, a to je da ljudi odlaze iz Vukovara, da mladi ljudi odlaze i da kad, Masovno. i kad mladi ljudi odu, da kažu da su otišli iz geta. Moj Vukovar nije bio geta. Zašto hrvatsko društvo nema snage da se suoči s nekim negativnostima koje su vezane za ove datume, obljet, datume pada Vukovara i strašne tragedije i zločina i. E, Uprapa e, konkretno na što mislim? Mislim na skupine nogometnih navijača koji u brojima od 200 do 300 marširaju gradom. E, I nije im strano čak ni da pri tom maršu viču ubi Srbina dok hodaju kroz grad, prate ih policijska kola, jedna ispred, jedna iza. Možeš li pretpostaviti kako se ljudi koji su srpske nacionalnosti osjećaju u tom trenutku? I to, je li to normalna situacija? On, ono što znam da ljudi uh, u Vukovaru uh, srpske narodnosti najčešće spuštaju rolete na te dane. Što može biti samo... Dakle, ja bih to tumačio kao odraz straha upravo zbog ovakvih stvari. Ne nepoštovanja ili... Dakle, na kraju krajeva, mislim, nitko nije proveo anketu o tome koliko ljudi srpske narodnosti sudjeluje u koloni sjećanja. Ali ta pretpostavka s kojom najčešće ljudi koji nisu iz Vukovara dođu, pa onda nastupaju, je nešto što zajednici nanosi nemjerljivu štetu. To je nešto što aktualna vladajuća garnitura uh, u gradu podržava uh, i uh, nešto što mislim da, da je doista vrlo štetno. Ja mislim da mi moramo u našem društvu imati iste kriterije za sve. Dakle, ako... Meni je zapravo nevjerojatno da policija ne reagira na... A, mislim, ne znam točno da li... Dakle, ne znam ovu referencu da je 200-300 navijača marširalo i vikalo ubi srbina. Mislim da smo to prošle godine imali u, na Obljetnici. Moram priznati da se... Dakle... Da, Imamo mi, i video da mi je promaknuo. Ne, apsolutno ne, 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 vjerujem, da. ali a, na takve stvari bi policija apsolutno trebala reagirati jer to je kazneno dijelo. Pa dobro razumiješ i policiju ne žele nered za 200 ljudi u gradu. Mogu ih samo pratiti. Ovi viču ubi Srbina. Ako ih napadnu, obračunat će se jer su to nogometni navijači koji su vični, ja se slažem da je problem kompleksniji. Dakle, niti pozivam da se... Ovo nije bio poziv da bi policija naravno, trebala naravno. Sad, ne znam, uletiti interventno i pomlati ih. Ma jasno, ma jasno. Problem na je ma problem Ali bi društvo ja... trebalo reagirati Ho... drugačije. Da. Uvijek je u izvještajima. Uh, torcida posjetila Vukovar. Bet Ljubojsci posjetili Vukovar. I neka s... postoji i ta Ali dimenzija. ne da dakle hodaju kroz grad i viču u Ja hoću samo reći da mislim da možda navijači nisu najbolji primjer. Zato što je ta cijela subkultura vrlo kompleksna mm -hmm. I, i premda nasilje i nacionalizam jeste jedan aspekt toga. Zapravo mene navijači ne me zanimaju. Zanima me kako se osjeća čovjek srpske nacionalnosti u Vukovaru na dan kad mu pod prozorom prolazi dvijesto mladića i uzvikuje agresivne parole. Na bilo koji dan bi se osjećao loše, naravno. A vjerujem da, vjerujem da je... Um... Cjelokupna zajednica u gradu zapravo dosta traumatizirana načinom na koji se izvan njihove moći odvija komemoriranje, e, komemoriranje dana sjećanja. Ali to je ponavljam nešto što oni kao zajednica moraju riješiti u političkom prostoru. Često se pitam jer to ne možemo vidjeti obzirom da u medijima nemamo takvih istraživačkih akcija i takvih novinarskih priloga. Koliko zapravo vukovaraca, odnosno koliko ljudi u Hrvatskoj blagonaklonno gleda kad e, delegacija e, predstavnika srpske zajednice ode u Vukovar i položi vijenac za sve žrtve. Dakle, položili su vijenac za, za sve žrtve. Slušamo od kraja rata svaka žrtva je žrtva i treba joj se pokloniti. Niko nije došao tamo da polaže vijence za preminule ubojice. Problem je u tome što za ekstremnu desnicu srpska zajednica e, dakle, nema prostora da napravi pravu stvar. Anja Šimpraga, vratimo se na nju. Evo, otišla je u Škabrnju, kako se usuđuje, e, to je pljuska, danja da nije otišla u škabrnju bilo bi evo ona nikad neće doći u škabrnju zašto neće doći neka dođe nek se pokloni dakle to naprosto nema točnog odgovora i za ekstremnu desnicu je to tako to je narativ koji je ekstremna desnica gradi o srpskoj zajednici u hrvatskoj i mislim ja o tome govorim već godinama ja se tome protivim već godinama i nisam sam u tome dakle ljudi koji su danas moje kolegice i kolege u saboru su godinama o tim stvarima govorili i postoji, mislim da isto tako važno reći da i u Hrvatskoj postoji vrlo snažna i žilava i otporna građanska svijest o tome, uh, uh, jedno to protivljenje uh, uh, etiketiranju jedne, jedne zajednice manjinske u Hrvatskoj kao izvora svakog zla i, uh, da, i izgradnje jednog, jednog boljeg, kvalitetnijeg i sveobuhvatnijeg narativa Uh, i politike pomirenja dakle to je nešto što mi radimo već godinama neki ljudi poput andre benčić i desetljećima i gordana bosanca dakle uh, uh, mislim da isto tako moramo biti oprezni kad o tim stvarima govorimo jer nije tako crno sve dakle zaista u hrvatskoj mislim zato pitam činjenica je da, da, da... slika je takva u medijima kao da je crno ali postoji vjerojatno neka zemlja mimo medija jer naš mediji, novinari sjede u redakcijama, prepisuju jedni od drugih vijesti i to, to su mediji. Pa, mislim, o medijima ne, ne, ne bih možda govorio. Ono o čemu mogu govoriti bolje je, je zajednica u kojoj živim. I znam da u toj zajednici, u najširem smislu, dakle u mojoj Hrvatskoj, da postoje ljudi koji razmišljaju vrlo drugačije. Da ću jedan, jedan onako primjer, vrlo svjež. Nedavno sam se vozio u autu sa čovjekom koji je, on je bio vozač Bolta koji je iz Tomislavgrada. Bio je u HVO prvo, borio se u opsadi Sarajeva. Snajper ga je ranio, raznio mu je Bubreg. Nakon toga se uključio u obranu Hrvatske i bio je na raznim bojištima i u Bljesku i u Luj. Dakle, sad recimo, jedan stereotip o tom čovjeku bi bio da je on sigurno desničar, da je on sigurno netrpeljiv. Čovjek se upustio sa mnom u razgovor o tome kako mu strašno ide na živce, radikalizacija svega, da je on odrastao, da je dugo živio u Sarajevu, da Sarajevo pamti kao jedan tolerantan grad gdje zajednice žive različitih uvjerenja, mirno, da e, normalno, ako si katolik pa ćeš otići kod komšije na Bajeram, on će kod tebe doći kad krstiš dijete ili na Badnjak, da se da je to nešto što mu nedostaje i da mu smeta radikalizacija kakva postoji. Dakle nevjerojatna je zapravo e, e, ta razlika između onoga što mediji možda, što se u medijima želi prikazati i u nekom političkom narativu, recimo nekakav mainstream politički narativ HDZ ili krajnje desnice bi tog čovjeka, tog profila bi mu prilijepio stavove, društvene i političke koji zapravo su potpuno oprečni onome što on zapravo misli i živi i želi od ovoga društva želiš reći da ne, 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 ne treba mu svakom branitelju gledati nacionalistu? naravno da na svakom srbinu četnika u svakom uh... Normalno. a, a to, se, to je nešto što se slika koja je uh, naime takav narativ podjela je ono na čemu se mogu to je nešto što se može eksploatirati ali zato moramo biti uvijek svjesni da to naprosto ne odgovara istini tvoj jezik je Jezik ljubavi. Ja to znam od kako sam te upoznao i od kako si počeo javno nastupati. Ti tom nekom svojom toplinom pokuša, pokušaš osvojiti i uvjeriti ljude. To ide čak negdje i do patetike, oprosti. E, ali ovaj, sve u nastojanju da, da ljudi bolje razumiju tvoje stavove i da bolje razumiju tvoje poruke koje su vrlo dobro došle jer si ti sin heroja domovinskog rata i po ovoj predrasudi o kojoj si govorio ti bi trebao biti ljuti desničari, ali ti si sve suprotno. Međutim, takvi tvoji stavovi e, u jednom periodu koji još uvijek traje su ti donijeli i određene neugodnosti. E, recimo, e, ekstremisti su te stavili na glas kao izdajnika. Je li ti iko ikad u Vukovaru Prigovorio zbog toga? Jesi imao neugodnosti zbog toga u Vukovaru? Ne, nisam. Dakle... Mislim, jesam u onome dijelu 2014. godine na toj neslavnoj tribini dokumentinoj koja je zapravo bila pokretač prosvjeda kasnije. Obisno, ali to su ne bili upravo, izlika. upravo ti ekstremni da, elementi je, su da. došli da naprave tu... Da, ali mislim, ne mogu ja biti izdajnik. Nikako ne mogu biti izdajnik. Ja mislim da, da je to jasno svima. A uh, oni koji me pokušavaju tako karakterizirati, uglavnom kad se malo zagrebe ispod površine, onda se, m, onda se razotkrije da ispod krupnih riječi uh, i etiketiranja obično stoje ljudi koji su... Um, <laughs> Ajmo to ovako reći. Od nekoliko lidera prosvjeda, jedan je završio u zatvoru zbog korupcije, jedan je potpuno okrenuo priču koju je imao na prosvjedu nakon što je postao savjetnik predsjednice Republike. Jednoga više nema. Dakle, je postao radili ministar, su pa isto za radi političke priču. probitke. Da. Isključivo da bi politički probitak dakle. na uštrb Vukovara. Naravno. Na uštrb normalnog ali, života. Ali ja mislim da to naša zajednica, naše društvo vrlo jasno vidi. Dakle, ja dostavim... Bojane, čak i tvog oca su u nekom trenutku naše burne novije povijese smatrali izdajnikom. E, gledatelji i gledateljice koji su čuli za Sinišu Lavaševića često ne znaju da je on bio cenzuriran, da njegovi izvještaji na hrvatskoj radio televiziji nisu puštani onako, onako kako ih je on slao, da su neki njegovi izvještaji e, cenzurirani u potpunosti, pa su objavljivani na radiju 101, Tako koji je jedini objavljivao... E, njegovu istinu o Vukovaru, dakle istinu tvog oca u Vukovaru. Danas to više niko ne spominje. Da je tvoj otac konkretno i doslovno bio cenzuriran. Danas je tvoj otac brončani spomenik ispred osnovne škole koja nosi e, njegovo ime. Danas je tvoj otac e, na tablama e, ulica, po njemu se zove jedna ulica u Vukovaru, to je ulica. jedna ulica u e, Zagrebu a niko da kaže da je taj čovjek doslovno bio cenzuriran, da je smatrao da je Vukovar izdan, o čemu je kasnije govorio i zapovjednik Vukovara u nizu navrata. Dakle, postoji jedan cijeli niz povijesnih činjenica koje su u koje je mit, nacionalni mit o Vukovaru naprosto taj. Recimo, vi danas nećete nigdje čuti da je nakon uh, pada Vukovara uh, uhičeno 53 zapovjednika uh, Vukovarske obrane, o čemu je govorio f, uh, Felix, zamjenik, uh, Nikola Tot se zove, uh -huh. zamjenik uh, zapovjednika obrane Vukovara, Branko Borković. Uh, zapovjednik obrane je zvjerski premlačiva na laš, Lašini. Svjedočili su da je bio sav crn. Uh, da ja bih sam rekao jednu stvar. Ja, mislim, mi ne možemo znati da li su i na koji način smatrali da je Vukovar izdan. Ono što je sasvim sigurno je da su očekivali da pomoć dođe, a pomoć došla nije. Govorili su im da će pomoć doći, a pomoć došla nije. Pokušavali su iznijeti svoju istinu, a onda je bilo cenzure. Dakle, ja nisam siguran i mislim da je važno reći, da, jer to se isto pokušalo zloupotrijebiti, zato to sad želim, želim uh -huh. naglasiti. Čovjek može biti i osjećati se izdano na vrlo različite načine. Dakle, reći da, da, su se, da su osjećali da je počinjen čin vele izdaje, u smislu prodaje vukovara, ja o tome ne mogu znati, niti itko od nas ko nije bio tamo može znati. Možda se dio jeste tako osjećao, ali moj dojam je da je više bila, bio taj osjećaj izdaje da su ostavljeni na cjedilu. dakle a ne u ovom političkom smislu prodaje. Ali opet, to, čak to je nije, moja interpretacija. To, nije to je mogla biti nekakva ratna strategija Hrvatske gdje je zapravo Vukovar stvarno bio bedem e, koji je sačuvao cijelu Hrvatsku. To je nekakav nacionalni mit. Ali to i Mene zanima i činjen, može biti činjenica. Mene zanima, zanimaju ovi slojevi koji se prešučuju u tom, u tom mitu. Pa mislim, da, ovako... Ima još jedna bolnija i teža tema o kojoj se govori još rijeđe nego o ovoj, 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 ovoj koju sam spomenuo, a to je da je prije samog početka rata u Vukovaru, tamo je šef sekretarijata za obranu bio ratni zločinac Tomislav Merčep, tamo su dizani u zrak nekakvi srpski kafići. Tamo su čak po nekim ova izvještajima nestali neki ljudi. O njima se nikad ne govori, nikad. Čak se zabranjuje i da se pusti vijenac kojim bi se komemoriralo. Oko toga se slažem, ali tu, mislim, a, postoje mnoge bolne istine o ratu. Ali zašto su one problematične za, za recimo, nekakav dominantni narativ, za ovaj zato što je taj dominantni narativ građan na ideji čistog rata. Jer je rat bio obrambeni. Može li biti Pa je onda ne, nema čistih ratova. Ratovi su uvijek krvavi, uvijek su bolni i uvijek su prepuni tragedija i trauma i, i zločina i, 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 i pobijenih ljudi i prognanih ljudi. I, i, nijedan rat ne može biti čisti rat. Mi možemo biti u tom ratu nedužni sa strane da smo se branili ali to ne znači da nije iz naše strane bilo ratnih zločina. Na kraju krajeva mnogi ljudi koji su nosili odoru Hrvatske vojske su od naših sudova osuđeni za ratne zločine. I mislim da um, činjenica da, da je iz naše strane bilo zločina, ne umanjuje odnosno ne mijenja ni na koji način činjenicu da, da smo u tom ratu, da je u tom ratu nastala naša država, da je u tom ratu bilo i junaštva i da, je, i, da, i da smo bili natjerani na nekakve uh, stvari koje, u kojima se pokazala ljudska vrlina ali čistih ratova to, nema čist rat je, je kontradikcija to tako nešto ne može postojati i um, recimo ista stvar dakle svaka država nastaje na takav način Nem, ja ne znam mislim možda Možda postoje primjeri država koje su nastale u suvremenom smislu, država nacija koje su nastale na neki drugi način, ali um, svaka država nastaje na, na neki sličan način. Prema tome, na, naprosto ono što, ono što ja hoću reći je da mislim da samo trebamo biti iskreni o tome i pustiti onda prostor da se i o tim istinama govori sa svješću o tome da to ne, ne delegitimira postojanje naše države, da to ne delegitimira Uh, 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 one situacije u kojima se ljudska vrlina pokazala nego da je to samo cijela istina niti umanjuje žrtvu vukovara niti umanjuje žrtvu niti Vukovara. umanjuje razaranje niti, vukovara tako, niti je na bilo koji način pljuska bilo čijoj tragediji osobnoj ili nacionalnoj to je samo puna istina o tome što rat jeste i kakav rat jeste jesi, jesi li ti bojane odnosno je li tvoja obitelj nakon što ste izišli iz Vukovara, a u Vukovaru si izgubio i oca i djeda kojeg se... I prabaku. I prabaku. Dakle, to je, To su teški gubici. Je li vam se nekad neko sa, kad ste došli u izbjeglište sa hrt recimo, jer je to bila kuća vašeg oca, formalno je bio tamo zaposlen, je li se neko obratio da vam olakša te izbjegličke dane, da vam olakša put kroz život, možda da vam da neku stipendiju, pa vas zaposli na hrvatskoj televiziji, odnosno hrvatskom radiju. Što bi po meni bilo nekako logično, to su firme često radile ranije kad čovjek umre u nekoj mladosti, pa onda paze na njegovo dijete, pa, ja pa ga želim, stipendiraju. Ja želim reći da je uz nas bilo jako puno dobrih ljudi na razne načine. Zanima me institucija. Insti pa, mislim, institucija, da, na neki način, um, moj otac je dobio nagradu Ivan Šibol. Um, on je dobio priznanje od te ne, institucije. Ne, ne, jesu li vama olakšali, tebi i tvojoj obitelji, nakon što je tvoj otac nestao da bi, bio, da bi njegov postupak... Mislim da su se svi u tom pomalačeni. periodu tru, trudili olakšati nam institucija. Moram priznati da, um, ne, da se ne sjećam, ali... Jesi li dobio kojeg... ponudu za stipendiju od HRT? Ne, ali ne smatram da, da sam trebao. Uh, ja sam imao, dok sam studirao stipendiju za izvrsnost, to je stipendija koju sam imao i, i uvijek sam vjerovao i moja mama je vjerovala da trebamo, um, da trebamo što manje zapravo se baviti i, i iskorištavati na neki način jer, jer smo osjećali da bismo na taj način iskorištavali nešto što je opće dobro uh, zbog, zbog toga što je tata proživio u ratu Um, tako da nismo zapravo, ja ne mislim da bi bilo primjereno da me Hrvatska radiotelevizija zaposlila ikada. Jer između ostaloga to nije moj životni put. Tako da e, trudio sam Misli, se u životu šli... postići stvari sam svojim trudom i svojim radom. Na kraju krajeva izabran sam u sabor preferencijalnim glasovima, oba puta sa neulaznih mjesta takozvanih na listama. Um, stipendiju za izvrsnost sam imao na temelju svojeg uspjeha u školi. Um, Dakle, svoj prvi posao sam dobio zato što sam bio jedan od deset najboljih studenta u svojoj generaciji. Mislim, samo hoću reći, trudio sam se uvijek svojim radom i svojim uspjesima, odnosno da, da moji uspjesi budu samo moji uspjesi. Misliš li da, da je pošteno Bojane i da ima smisla da recimo dijete mog brata koji je bio na prvoj crti, jer je bio u godinama kad je mogao biti u sa nepunih 19 godina, da njegovo dijete ima veće privilegije od mog djeteta. Ja nisam bio na prvoj crti jer nisam bio u godinama kad se može biti na prvoj crti. Ja sam imao 14-15 godina kad je bio rat. Dakle, njegovo dijete danas ima privilegije na račun njegovog braniteljskog staža kad se upisuje na fakultet, kad se zapošljava. Kad... Misliš li da bi tome trebalo jednom biti kraj. Da bi napokon jednom trebali svi imati istu priliku. To je politički pitanje djeca. Prvo želim reći da je to... To je vrlo političko pitanje. A zašto? Zato što... Ja ću reći kako ja na to gledam. Ja vjerujem uh, u jednakost prilika u društvu. Um, vaš brat je njemu je, jer je unovačen sa 19 godina, njemu je, jel tako, uskraćena prilika da ide studirati. Pa mu je samim time usporen put prema tržištu rada. Možda je neke prilike zbog toga što je bio unovačen i izgubio u ovome društvu. Pa je njegov položaj u ovome društvu vraćen nazad. Uh -huh. Njegovo dijete samim time gubi neke, odnosno starta sa društvene pozicije koja nije jednaka nekom poziciji djeteta nekoga tko možda nije bio u ratu. Mm -hmm. Dakle, ja vjerujem da e, branitelji i braniteljska populacija trebaju dobiti neku vrstu e, podrške od države koja, kojom se osigurava prije svega jednakost prilika, socijalna pravednost. Dakle, to su moje vrijednosti, to su moje političke vrijednosti. Ja sam u, u svojoj srži, ajmo reći, jedan ljeviji socijaldemokrat. Ja zaista vjerujem u te stvari ono gdje nastaje problem je kad se uh, ta društvena skupina koja ja bih rekao i podsjetio bih da je bez obzira na to kako ih netko može gledati netko tko je bio u ratu starta sa deprivilegirane pozicije u društvu netko tko je proveo četiri godine u blatnom rovu tko je ranjavan ovaj čovjek koji je izgubio bubreg od snajpera u sarajevu uh -huh. njegova pozicija u društvu ne može biti jednaka ili bolja uh -huh. mi možemo, moramo se truditi da ju izjednačimo problem nastaje ako se jedna društvena skupina po pokuša zloupotrijebiti, odnosno kad se od te društvene skupine pokuša napraviti uh, glasačka mašinerija jel se to dogodilo u Hrvatskoj? Ja mislim da je, da je vrlo snažan pokušaj da se to učini bio. Das. On je djelomično uspješan, čini mi se, ne bih generalizirao da je u potpunosti uspješan. Ali ono što je sigurno je da ne može jedna društvena skupina biti pretvorena u kastu koja zapravo je privilegiranija od ostalih. To ne bi smio biti cilj. I ja mislim da bez obzira na sve ipak to nije učinjeno u Hrvatskoj, bez obzira na sve. Jer jako puno ljudi je sudjelovalo na razne načine u obrani ili bilo dotaknuto ratom i, i, i doista deprivilegirano na razne Nikad načine. Nikad nisu bili u pitanju svi branitelji. U pitanju su uvijek bile uh, elite braniteljskih udruga Tako je. koje su situaciju okretale tako da bi realizirali svoj materijalni probitak samo treba... i kojima normalna situacija zapravo ne paše zato što da. im izbija neke važne adute da. iz ruku. I to je, to, to je točno tako. Dakle, gdje je predsjednik Hvidre dugogodišnji HDZ-ov saborski zastupnik. I pritom, naravno, šef udruge povezan najdirektnije sa time kako će iz proračuna biti financiran cijeli jedan sustav udruga, pa onda način na koji se to pretvara u protuuslugu. Evo, to je problem. I to je slažen se pitanje elite, a HDZ se godinama zapravo trudio postići da se to projicira na sliku cijele braniteljske populacije, a to naprosto ne odgovara istini. Bojane, eh, zahvaljujem ti na ovom razgovoru. Protekao mi je za sekund. Uh, hvala i vama, dragi gledatelji i gledateljice. Ovo je teška tema. Htio sam da je osvijetlimo i sa novih strana. Htio sam da, da načnemo neke teške teme. Uh, živio Vukovar, živio Slobodni Vukovar. Živjeli svi ljudi Vukovara u jednakosti i pokoj uh, svim žrtvama civilnim i vojnim Vukovara, Srbima, hrvatima česima e, slovacima bilo koje nacionalnosti uopće nije bitno hvala, hvala bojene.